Vaš umjetnički opus je vrlo multimedijalan. Vi ste, tako reći, umjetnica sve u jednom, reklo bi se. Dakle, radite od režije do dramaturgije, preko scenografije, kostimografije, mnogo ste radili u kazalištu, također i radite svoje neovisne multimedijalne instalacije. A također, pročitala sam da ste i obrazovani na različite načine. Studirali ste engleski jezik i književnost. Također, bavili ste se klasičnim baletom. Filozofija je tu važna. I filozofija također. A na kraju kraja velikovna umjetnost. Dakle, kako zapravo to vaše obrazovanje utječe na kasnije taj vaš multimedijalni rad? Jest, ne volim da me se naziva lutkaricom, nego više umjetnicom multimedije. Zato što kad kažemo lutkarica, to je inače prekrasno i posvećeno zanimanje i područje, ali je usko i previše određuje kontekst koji je uobičajen u svijestima ljudi, kako ga oni poimaju. A iz lutkarstva se razvilo još puno pravaca, pogotovo ono 20. stoljeće u tome bilo strašno bogato, da se to razvilo u, recimo, žanr kazalište objekta, kazalište materijala, da ne spominjem masku, to nije novost, ali odnos prema maski, zatim umjetnosti kao glazba, film, video, koreograf, odnosno ples. Sve te umjetnosti i naravno cijeli razvoj likovne umjetnosti utječe na medij koji je sam po sebi sinteza raznih medija. Prevela sam knjigu Kazalište figura, koje je jedan njemački lutkar i filozof napisao. Zapravo, on je htio time reći da postoji taj jedan novi medij, ali da on zapravo još legitimno ne postoji, jel, u svijesti kritičara. I šta taj novi medij zapravo znači? Ukratko, da ne kompliciram, značilo bi da je, slično se dogodilo i s plesom, jel, klasični balet postoji, na koji način? Ušao je u šire područje plesa. Da nije ušao, on bi bio naprosto muzejski primjerak koji više nikoga ne zanima. Što se tiče lutkarstva, lutka je ušla u širi kontekst koji se u njemačkom govornom području naziva kazalište figura. Kod nas je opet problem terminologije, budući da još ti fenomeni nisu, kako bi rekla, toliko prisutni i koliko ja znam, ili barem tako par kritičara reklo da sam ja zapravo jedina predstavnica tog kazališta poetskih slika ili kazalište image theater bi se nazvalo u našoj sredini. Normalno da je meni moje obrazovanje i razni interesi tokom djetinjstva i mladenačke dobe puno pomoglo u tome da se osjećam kompetentnom u svim tim medijima koje upotrebljavam kako bi napravila tu sintezu kad radim projekt. To je normalno da mi je to pomoglo. Recite mi, kako biste opisali kazalište poetskih slika? Nekome tko ne zna da. Šta je kazalište poetskih slika? Pa mogu razumjeti da ne zna, zbog toga što sam baš sad rekla, možemo reći i metafizičko i filozofično kazalište i, ne znam, alegorijsko. Sva što se može upotrijebiti što bi zapravo pomoglo da se razumije taj pojam. Ali ja polazim školski od toga da kažem ovako, jedinica kao nekakva od koje krećemo u stvaranju umjetničkom, znam kad radim predstave koje ne nastaju na literarnom predlošku, na tekstu, nego one nastaju na ideji nekoj, zapravo konceptu ideji. I kako to nastaje? To nastaje tako da ja s tom idejom živim, onda ju pretvorim u sliku, neku sliku prepoznajem i vidim, a zatim tu sliku i čujem. Zato moram biti dramaturg glazbe. Čujem sliku. I to ne može niko drugi umjesto mene. I te pokret, jer u ovom kazalištu bez pokreta nema života, nema ničega. To su onda skulpture mrtve ili slike, jel? I onda vam nastane nešto što je slika, ali ta slika je u stvari imidž ili poetska slika, za razliku od slike kao picture, služim se engleskim gdje je ta distinkcija jasna, u našem jeziku nije. To nije statična slika ili statična figura, nego ona dinamična. Znači, ima komponentu vremena. Šta je za vas dramaturgija slika? Jer vi više koristite u svom stvaralaštu takozvanu dramaturgiju slika, a manje riječ. Recimo, Maeterlinck, meni jako drag pisac i filozof, jel, koji kaže kad doista nešto želimo reći, onda šutimo. A zbog čega? U kojem smislu? U tom smislu da su neke stvari preteške. Velika sreća, velika nesreća, potresi neki u ljudskoj duši, da se to riječima ne može izreći. Znači, kad radim predstave za djecu, ne bježim od riječi.
smatram da je riječ sastavnica toga i uživam u tome da radim i s tekstovima. I tu ima recimo predstava koju sam radila za djecu od godinu i pol starosti. Kad mi se rodio unuk, ja sam htjela vidjeti koja je dobna granica moguća da dijete uživa u predstavi, a ne samo odgleda. Znači, mnogo sam radila s maskom. U predstavama su mi maske prisutne najčešće. Ali kao što je za mene lutka mnogo šire nešto nego uobičajena percepcija ili, ne znam, shvaćanje lutke, to znači da za mene lutka i tekstil, recimo materijal koji nije radionički prethodno oblikovan, nego će se na sceni stvarati, na sceni će se stvoriti slika i taj materijal će na sceni dobiti svoj život, jer za lutku je najvažniji život, animacija, duh je najvažniji, jel? I ja sam onda zapravo radila s maskom na taj način što sam smatrala da ona isto to može, s time da je ona jedno posebno područje umjetnosti, jedan posebni žanr, nažalost dosta u zagradama. Ja se čudim, mene toliko maska uzbuđuje da se čudim kako ljudi ne rade samo to. I sa sebe se čudim zašto samo to ne radim. To su labirinti bez kraja zapravo, ponori čitavi. Jel, takav odnos stvara prema čovjeku, jer ona kao prividno zastire, a u stvari otvara nutrinu. To je nevjerovatno nešto što se ne može ovako ukratko ispričati. Međutim, kad kažem maska, moja maska, kao što sam već spomenula, šire shvaćanje lutke, jel? Moja maska ne mora biti samo za lice. Maska može biti za tijelo. E, onda se postavlja pitanje, da li je ona sad postala lutka? A ko je taj animator otraga? Da li je ta maska postala kostim ako oblači tijelo? Imamo čitav niz odnosa. Inače, lutkarstvo je umjetnost odnosa, složenih odnosa, i zato je tu važna filozofija. Volite raditi s ljudima, ne samo kroz ansambl pa sad i kroz kazalište, nego ste se bavili i art terapijom. Možete reći nešto više o tom aspektu vašeg rada? Može. Odnosno, na koji način se on prožima i sa ovim ostalim stvaralaštvom? Evo, za uvod da kažem da u lutkarstvu nema ništa što mene bi zanimalo. Znači, svi žanrovi, koliko god je neki žanr meni najbliži, a to je taj metafizičko-filozofično kazalište, ali i što sam sad spomenula i za djecu, ne znam, edukativno, ne znam nešto, i kabare me zanimao, lutkarski kabare, ulično kazalište, to sam isto dosta radila kao Panči Đudio, portable kazalište. Apsolutno, onda zapravo ima i ovo ulično kazalište gdje su gigantske figure, procesije, povorke. Mene nijedan pravac, ne postoji nijedan pravac ovdje koji mene ne bi zanimao, ali normalno da je došlo i do odnosa lutke i terapije, pogotovo što u našoj sredini, nažalost, baš to nije toliko zaživjelo, jel, moram spomenuti profesora Bastašića, na primjer, kao jednu izuzetnu pojavu. Jel. Išli smo po dječjim bolnicama, po dječjim domovima, čak i domovi umirovljenika, jer sam ja, da, kako sam rekla, da umjetnost nema godine. Radila sam i sa autistima i sa slijepima i gluhanjem, ne znam s kime sve nisam radila. I evo sad osjećam potrebu, kako imam manje obaveza, da opet, već sam se javila u Nazorovu, da opet radim nešto za djecu. Shvatila sam da jednog dana sam se možda u nekim stvarima razočarala i shvatila sam da ako ništa nema smisla toga što ja radim, ne možeš nekoga prisiliti da on to cijeni i da to bude dobro ili ne, meni je dobro, nekom nije i tako dalje. Ali ako dođeš nekom čovjeku i ponudiš mu tako nešto i zapravo mu oplemeniš taj dan djetetu ili nekome, to apsolutno ne može biti bez smisla. I za kraj, možda nekome koji će gledati ovaj video, što bi u par riječi savjetovali kako da od svakodnevnog života napravi umjetnički ambijent, odnosno kako da neke svakodnevne stvari, materijale, predmete počnemo doživljavati taktilnije i promatrati iz drugog nekog rakursa? Pa evo, ja ću odgovoriti na to pitanje kao A i B. Jedna tema bi bila ovo. Leonardo da Vinci je dao pouku slikarima. Gledajte mrlje na zidu, gledajte oblake i u tome ćete vidjeti neke likove i vidjet ćete bitke, gotove slike ćete vidjeti. Nemojte to zanemariti kao manje vrijedno. Znači, razvijati maštu, otvoriti oči na ono što je predočeno i što nije predočeno. A zapravo drugi odgovor bi bio osta dijete. Igrat se i osta dijete.
Thank you.